Na zajedničkoj sjednici svih veća Savezne skupštine prihvaćena je ostavka dosadašnjeg potpredsjednika Republike Aleksandra Rankovića, pa je izvršen izbor novog potpredsjednika. Sjednici je predsjedavao Edvard Kardelj. Na petu zajedničku sjednicu svih veća Savezne skupštine konstatujem da je na današnjoj sjednici prisutna većina članova, većina poslanika svakog veća i da prema tome postoji kvorum potreban za donošenje odluka. Pre početka sedmice primio sam predlog kandidature za izbor potpredsjednika Republike koje je podnijela grupa od 36 poslanika kojim se za potpredsjednika Republike predlaže savezni poslanik Popović Koča. Posle predloga pristupilo se glasanju. Za novog potpredsjednika Republike izabran je Koča Popović, savezni poslanik i član Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije.